I je Katarina ili, kako su je sestre obično zvale, mati Katarina, rođena je u selu Ratkoviću u Levču 1906. godine. Njeni roditelji Milosav i Elisaveta Stanković bili su zemljoradnici. Na krštenju je dobila ime Zdravka. Imala je dva starija brata. Kao najmlađe dijete u kući svi su je mnogo voljeli, osobito deda Pavle, tako da je zbog toga nisu odvajali od kuće ni radi školovanja. Deda i roditelji su je vodili od malena čestu u crkvu koja je zavolala bogosluženja, post i druge hrišćanske vrline. Kad je odrasla, izbjegavala je igre i vesela društva razmišljajući o tome da se nikad ne uda, iako su se roditelji spremali da je udaju u jednu dobru domaćinsku kuću. Kada jednom prilikom zdravka saopštila roditeljima da ne misli da se udaje, izlazila je kod njih toliko tugu i korčenje da su je tukli. Međutim, ona je i dalje ostala pri svojoj odluci. Videći toliku nepokolebljivost, roditelji su je najzad ostavili na miru. Kupio je kuću u Kragujevcu gdje bi mogla mirnije da živi kao devojka, jer se tada smatralo velikom sramotom za svu familiju ako se devojka ne uda. U to vrijeme majka joj se razboli i bolovala ležeći u postelji osam godina. Zdravka ju je tada kao anđelo hranitelj savjesno i požutvo negovala. Majčina bolest sve više uticala nju da pojmi da je ovaj život opterećen nevoljama i bolestima, sasvim nestabilan i prolazan tako se ono još više učvrsti u svojoj namjeri da se ne udaje. Kad je saznala za ženske manastire, odluči se da po smrti majke ode u manastir. Sahranivši majku još neko vrijeme je živjela kod oca, a kad je navršila 20 godina, otkrila je ocu i braći svoju namjeru da ide u ženski manastir. No, otac je još uvijek savjetovao da to ne čini, a braći su joj pretjeli da će je vezati i da će je, ako pobjegne, silom raditi kući. Taj stav oca i braće bio je težak teret na duši mlade zdravke, željne monaškog života. Zato ona, nemoguće više da trpi takav pritisak, tajno odlazi 1926. godine u manastir Svete Bogorodice u Kalištu, na Ohridskom jezeru. Igumanija manastira Kasijana i sestre pribile su je sa velikom radošću. Mlada i živahan zdravka je od prvog dana svom dušom zavolila manastir i sva se predala Bogu na molitvu i poslušanje. Pored bogosluženja u manasiru se moralo i fizički mnogo raditi da se manasir dovede u red i da se stvore normalni uslovi za život. Tako im je svakodnevni život tekao u crkvenom bogosluženju, u fizičkom radu, a onda i u uzdržanju i svesnom i savjesnom umaranju u podviku radi suzbijanja mladelačkih želja i prohteva. U najboljim godinama života i mladosti zdravka je bila puna idealnog poleta, ali ne onog koji razgoreva želju za ovim svetom nego onoga koji razgoreva želju i ljubav za monaškim, anđelskim životom. U slobodno vreme u večernim časovima do dugu u noć, sestra Zavka kao i druge mlade sestre iskušenice trudila se da samoučenjem savlada crkveno-slovensko čitanje, pojanje, tipik i drugo što im je kao poslušanje naloženo. Sestra Zavka je u tome je toliko uspjela da je uskoro mogla i drugim sestrama da pomognu u vezi sa crkvenim poretkom i pravilom. Posle tri godine strogog i napadnog podviga i poslušanja, vladika Nikola je sestru Zdravku u Kalištu postiga u monaški čin na Cveti, 1929. godine sa monaškim imenom Ekaterina. ju je sveta velikomučenica Ekaterina, čije su mnoština na Sinaju, a praznuje se 24. novembra po starom kalendaru. je na monašinje kao duhovna majka i gumanija Kasijana. Zbog strogog monaškog života, zbog tačnog i revnostnog izvršavanja poslušanja, kao i zbog miroljubivog karaktera, Mati Katarina je stekla ljubav se stara u manastiru i bila prva pomoćnica i namjesnica igumanije Kasijane u Kalištu, a docnije i Mati Irine u Jovanju. Posle tri godine od monašanja i šest od kako je stupila u manastir, dobija blagoslov od vladike i svoje duhovne majke igumanije Kasijane, 1932. godine da može posjetiti kuću, oca i braću. Svi su joj se obradovali, zaboravioši ranije negodovanje zbog njenog odlaska u manastir. Kod kuće je zatekla na samrtnom odru snahu Slavku, ženu svoga brata Dimitrija. Obradovana njenim dolaskom, snaha tom prilikom zaveto je Bogu svoj najmlađog čijer Milanku, dete od šest godina, i šalje sa mati Katarinom u manastir Kalište. Ali tada i starija Milankina sestra Desanka, također dijete od osam godina, zavolevši tetku A preko tetke i manastir i nehoteđi se razdvajati od svoje mlađe sestre, plačući i preko volje roditelja pođe i ona sa njima u manastir Kalište. Uz brigu rukovodstvo tetke Katarine i sestara i mala Desanka i Milanka su se lepo razvile i naučile manastirskom pravilu, tipiku i pojanju. Sestra Desanka imala posebnog dara za pesmu pa je za desnom pevnicom lepo pevala tada nije mogla ni pomisliti da će slediti tetku životu, u imenu, pa i u starešinstvu u Jovanju. Kad je pošla 12 sestara iz kališta u Jovanje sa ocem Rafailom, pošla je i Matija Katarina, a sa njom i Milanka i Desanka. Odlikujući se revnostnim služenjem gospodu monaštvu, bistrom pameću i lijepim karakterom i ponašanjem prema sestrama, Matija Katarina je u Jovanju brzo stekla ljubav i povrenje svih sestara i mladih iskušenica, tako da je sa uspjehom u svemu bila od velike pomoći i sestrama i gumaniji Mati Irini. Kada je umrla Mati Irina 1939. godine, vladika Nikola postavlja na njeno mesto za nastajoteljicu manastira Jovanja, novu igumaniju Ekatarinu. Dobro upućena u manastirski život, Mati Katarina nastavila da vodi sestrinstvo istim stopama kako ih je vodila i Mati Irina. Pod njenim rukovodstvom i rukovodstvom novog duhovnika oca Arhimandrita Serafima, a pod pokriteljstvom svetoga Jovana i vladike Nikolaja, dobro im je svima bilo. Mati Katarina je tada u Jovnju zablistala kao zračak zvezde Danice, ali se brzo ugasila i nestala. Ubijena je 3. oktobra 1943. godine od bugarskih vojnika prilikom obilaska manastira Nikolja, koji je tada bio pod njihovom nadzorom i staranjem, o čemu se podrobnije govori u opisu ovog manastira. Na povratku iz Nikole peko zagrađe u manastir Jovanje sa sestrom Nadom, kasnije igumanijom Epraksijom, sestrom Dobrinkom i jeromonahom Justinijanom Ilkićem, ubijena je u nedelju po krstovdanu ujutru u pola sedam na putanji ka Čamcu Jovanskom. Bugari, videći da su usmrtili monahinju, a ne Četnika ili Partizana, povezali su i ovčar banju kamionom da ju se previjenjem ukaže pomoć. Međutim, igumanija Matije Katarina mučenički izdahnula putu. Bugari su odmah dovezli mrtvu u manastir Jovanje, gdje su sestre saslušavali i mnogo maltretirali. Sahrana je obavljen uz pomoć i opeloj monaha Justinijana Ilkića sa velikim strahom, bolom i suzama jovanjskih sestara. Tako se mučenički brzo ugasio život ove divne i igumanije. U pokoj, gospode, došo svoje slučkinje i mučenice igumanije Ekatarine.